Ja bih ovdje izrazio zadovoljstvo i u ime hrvatske vlade i osobno predsjednika vlade Andreja Plenkovića koji je predstavio danas na saborskom odboru za Europu gospođu Dubravku Šuicu, našu kandidatkinju za povjerenicu Europske komisije. Evo i drago mi je da je u konačnici saborski odbor prihvatio, dao pozitivno mišljenje za gospođu Dubravku Šuicu. Dubravka Šuica nakon 5 godina je ponovno ostvarila izborni mandat, 4. po redu u Europskom parlamentu. Ona ima veliko iskustvo i kao saborska zastupnica i kao bivša gradonačelnica grada Dubrovnika. Ima demokratski legitimitet, upravo zahvaljujući predsjedniku vlade, a i potpredsjednici Europske komisije, povjerenici Dubravke Šuice. Demografska revitalizacija, koja je naravno ključni nacionalni prioritet, je upravo zalaganjem i predsjednika vlade i gospođe Šuica postao po prvi puta i europski prioritet. Sada se zapravo podrazumijeva da je demografija pitanje koje se rješava u okviru Europske unije, što ranije nije bio slučaj. Ranije je bio slučaj da su sve zemlje članice temeljem vlastitih politika određivale, bavili se tim pitanjem. Kao doprinos, osobni doprinos gospođe Šuica, ja bih samo rekao da su tri važne činjenice, tri važna dokumenta bile strateška podloga za daljnje aktivnosti i prije svega dva zaključka Europskog vijeća, jedan iz lipnja 2022. govorimo znači o demografskim izazovima, i iz prosinca 2023. govorimo o upravljanju demografskim promjenama i naravno uvrštavanjem demografije u najvažnije, ja bih rekao, dugoročne prioritete Europske komisije, znači kroz ova dva zaključka i naravno ono što je najvažnije kroz stratešku agendu 2019-2024, što je zapravo ostvareno u mandatu gospođe Šuice, i naravno u strateškoj agendi Europske unije za naredno razdoblje 2024-2029. godinu. Ono što je važno istaknuti da je zalaganjem hrvatske vlade u ovih 8 godina, idemo se vratiti od prije 8 godina kada je Hrvatska bila negdje oko 62% razvijena, znači u okviru Europske unije, a sada već 76%, što je znači veliki napredak za 14%, i naravno da smo tu već na jednom izvrsnom mjestu. Također i druga činjenica da smo imali prije 8 godina, da je bio per capita, dakle GDP, BDP, 11.000 eura, a danas je 21.000 eura, što govori o tome da je Hrvatska ostvarila upravo u zadnjih 8 godina zalaganjem ove vlade pod vodstvom predsjednika vlade Andreja Plenkovića do sada svoje najbolje godine, najbolje razdoblje u povijesti moderne hrvatske države.